što je to točno jučer izglasano u Europskom parlamentu? Izglasana je direktiva koja zemljama članicama daje više samostalnosti u odlučivanju žele li GMO na svom teritoriju ili ne, dakle da ga mogu i zabraniti. U praksi to znači da Hrvatska se može kao zemlja izuzeti od odluke Europske komisije da se neko GMO sjeme odobrava na razini Europske unije. Zabrana ili izuzeće može se donijeti na osnovi političkih razloga, socioekonomskih razloga, poljoprivrednih i sličnih. Što to konkretno znači za građane Republike Hrvatske i njene poljoprivrednike? To konkretno znači da ćemo moći na lakši način provoditi demokraciju u Europskoj uniji u smislu GMO-a, dakle da će Hrvatska moći odlučiti da se na njenom teritoriju ne sije GMO sjeme, bez obzira na to što je Europska komisija donijela odluku da dopušta sijanje GMO sjemena na razini Europske unije. Tko će u Hrvatskoj donijeti potencijalnu odluku o zabrani uzgoja GMO-a? Odluku o zabrani uzgoja GMO-a donose resorna ministarstva, to su Ministarstvo poljoprivrede, zdravlja i zaštite okoliša. Kakav stav ste vi zastupali tijekom rasprave o ovoj direktivi? Utjecala sam na izgled zakona putem amandmana koji u razdoblju od predlaganja do stupanja na snagu nacionalnih mjera zabrane zabranjuje sve aktivnosti vezane uz sijanje GMO kultura. To razdoblje traje 75 dana i to je idealno, dakle, razdoblje u kojem te tvrtke mogu nastojati se riješiti viška sjemena, GMO sjemena koje imaju. Ono što moram istaknuti da mi je jako žao, a to je da nije usvojen moj amandman o sustavu financijske odgovornosti zagaditelja. Dakle, ja sam predložila da ukoliko dođe do prekograničnog širenja GMO sjemena na zemlje koje su se odlučile biti GMO free zemlje, zagaditelj mora platiti odštetu. Taj dio, nažalost, nije prošao. Kako je vaše mišljenje o svemu tome? Nova direktiva nije idealna, ali u svakom slučaju popravlja dosadašnji sustav koji nije dobro funkcionirao. Smatram da GMO sjeme nije nikakvo vražje sjeme, ali dokle god nismo sigurni da nema štetan utjecaj na zdravlje i na bioraznolikost, smatram da ne trebamo srljati i odobravati ga. Također vidim prednost za našu zemlju jer je sve veća potražnja za tradicionalnim proizvodima, ekološkim proizvodima i tu postoje velike mogućnosti za Hrvatsku u ekonomskom smislu.